Također želim reći da isti gradonačelnik Ronko vrši strahovit pritisak na sve one ljude koje je postavio, a prije svega na poreznu upravu i na pročelnicu koju je postavio, da svojim utjecajem jednostavno želi na bilo koji način vršiti pritisak da bi se dokazale određene radnje u poduzeću Tofrado kojih doista nije bilo. I nadzor porezne uprave koji je još u tijeku, a to je već preko 8 mjeseci, pokazuje da određenih nepravilnosti ima i nitko od nas sigurno nije bezgriješan, ali da kaznenih postupaka, da bilo kojih postupaka koji bi tražili kaznenu odgovornost nema. No s otim nisu zadovoljni pa idu dalje. Zašto ja doista kao i vlasnik tvrtke nemam ništa protiv da se određene stvari ispituju, ali istovremeno postavljam si pitanje da li su samo pojedini građani ti koje treba ispitivati ili je možda potreba ispitati i ostale, a prije svega Ronka koji također iza sebe ima niz nepravilnosti i koji je sigurno odgovoran za određene postupke, a da istovremeno na razne načine utječe na pojedine institucije koje jednostavno to ili sklanjaju ili drže u ladici. Taj isti izdaje mjenice, a ovo je sada jako bitno, grada Požege, tvrtki Kamen Ingrad za radove koji nisu započeti i koji nisu dovršeni. Kupuje stanove u Požegi, kupuje 2 stana, kupuje stanove u Srbiji i tko zna gdje, kojemu ništa nije sveto. Prije svega obitelj, vjera, u crkvu ide samo da bi bio viđen, domovina, ali ne mora se čuditi, ne moramo se čuditi svemu tome. To je naučio na školovanju u Banja Luci gdje je i završio višu ekonomsku školu i postavlja se pitanje, pa zašto to nije završio u Republici Hrvatskoj gdje je doista znanost ne od jučer na takvoj visokoj razini, nego je to morao završavati u Banja Luci. Odatle vjerojatno potječe ideja za pravac izlaska na autocestu Jagodnjak, Banja Luka, Beograd. Ronko me također podsjeća, a to nam je dobro poznato, koji uredno napada i proglašava druge ljude lopovima, a da istovremeno nema odgovornosti za sebe. To rade oni ljudi koji istovremeno znaju da kradu i sami, proglašavaju druge lopovima, a na najmogući način, ja bi to kroz anegdotu usporedio kao bivšeg predsjednika Srbije Miloševića, koji je godinama svome narodu u Srbiji i Beogradu govorio kako je socijaldemokrata, kako je siromašan čovjek, vozio zastavu 101, a u konačnici se ispostavilo da je čovjek ne bogataš, milijarde kuna je imao na tajnim računima u Rusiji, gdje su mu utekli i sin, i kćer, i žena. Siguran sam da na isti način u ovoj anegdoti radi i gradonačelnik Ronko godinama, koji laže, obmanjuje javnost sa svojim socijalnim pomoćima i samo gledajući kako bi i na koji način uspio pridobiti birače, istovremeno ih podmićujući sa 100 kuna, a znamo da danas ljudi svi žive teško jer su vremena izuzetno teška, i na taj način sebi osigurava budućnost kao gradonačelnik u gradu Požegi.